U svojoj 55. godini postojanja Zračna luka Zadar kreće u ozbiljno proširenje, modernizaciju i kao jedna od rijetkih u Europi prema zelenoj transformaciji. Cilj je postati prva hrvatska energetski neovisna zračna luka, a u tome će im pomoći i bespovratni EU novac. To je jedan vizija koju su djelatnici sa direktorom postavili i koji se stremi. Put do cilja će trajati 10 godina, a prvi korak napravljen je s projektom elektrifikacije i ozelenjivanja sustava prihvata i otpreme zrakoplova te električnim napajanjem zrakoplova. Vrijedan je više od 16,3 milijuna eura, pa iako Europska komisija ne odobrava financiranje zračnih luka, Zadarsko je to ipak pošlo za rukom. Bilo je jako puno pitanja jer nije bilo komisiji jasno kako zračna luka kao potencijalno veliki zagađivač želi novce za nešto zeleno. Ali jednostavno smo to objasnili, naravno da to sve u skladu sa europskim zelenim politikama. Tako da se možemo pohvaliti što smo uspjeli malo iščitati da je Zračna luka Zadar praktički jedina zračna luka koja je iz nacionalnih planova uspjela dobiti novce za svoju zračnu luku. Na razini Europe to smo očito samo mi. S bespovratnih više od 9,2 milijuna eura iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti Zadarskoj zračnoj luci bit će lakše značajno smanjiti emisiju CO2. To je i ono na temelju čega smo dobili ova sredstva od Europske komisije, a to je zapravo smanjenje emisije štetnih plinova u atmosferu. Naime, na ovaj način ćemo smanjiti emisiju štetnih plinova za 48%, jer ćemo prelaskom sa fosilnih goriva na elektroopremu zapravo povoljnije utjecati na prirodu. Gradi se fotonaponska elektrana snage 610 kW. Fiksni priključci za električno napajanje zrakoplova bit će završeni u lipnju, a mobilna oprema za prihvat i otpremu zrakoplova na dizelsko gorivo mijenja se onom na električni pogon. Uz očuvanje okoliša, elektrifikacija bi trebala donijeti i značajne uštede. Zrakoplov kada dođe i parkira u zračnu luku Zadar i kad počne iskrcaj i ukrcaj putnika, zapravo se on priključuje na sustav električne energije iz jedinica za napajanje, koja se pune iz fotonaponske elektrane. Drugi dio priče da, ok, ako imamo sad takve mogućnosti za zrakoplove, treba i ground opremu za zrakoplove na zemlji, treba isto omogućiti da je i ona na električni pogon, tako da se u okviru ovog projekta nabavljaju autobus na električni pogon za komunikaciju između terminala i zrakoplova, znači za prevoz putnika, vozilo za izguravanje zrakoplova, i daljinski vođeno vozilo za izguravanje zrakoplova, električne ljestve, samohodne i još onda imamo i 5 vozila za vuču prtljage. Zračna luka Zadar s radom je započela 19. travnja 1969. Uslijedio je domovinski rat i devastacija aerodroma. No od 2007. kada je Ryanair krenuo s linijom prema Londonu, Zračna luka Zadar iz godine u godinu bilježi sve bolje rezultate. Izvan sezone u njoj je zaposleno 140 djelatnika, a u sezoni više od 400. Mogu reći da od 2017. godine kad smo imali 600 tisuća putnika, što je isto bilo značajna brojka, mi smo prošle godine ostvarili 1 230 tisuća putnika. Moram reći da u tom razdoblju je bila i korona, koje se svi sjećamo i znamo što je to značilo za zračni promet. Naš oporavak je bio iznimno brz. Ove godine očekujemo pa već, ako ne i 1,5 milijuna putnika, očekujemo rasti sljedećih godina. Rezultati su to koji su značajni za turizam cijele Zadarske regije. To se vidi po gradu kada sve ulice i Kalelarga ožive sa prvim letovima i to je tako bilo već proteklih 10-15 godina i vjerujem da će tako i biti. Zračna luka želi praktički otvara svoja vrata i našim stanovnicima. Svakako kroz u okviru ovoga projekta planuje sad da se i djeca naših škola u okruženju da posjete zračnu luku i na taj način da se upoznaju što je to zračna luka i što ona znači za Zadar i Zadarsku županiju. Razlog više za investiranje u modernizaciju. Nakon projekta elektrifikacije i ozelenjivanja sustava, u Zračnoj luci Zadar već nakon ljeta planiraju započeti s proširenjem putničkog terminala. Očekujemo isto tako, naravno, ovisno o financijskoj konstrukciji, ali očekujemo da bi to bilo kroz nekakvih 6 do 7, možda 8 godina zgotovljeno.
Naravno, naš putnički terminal i dalje predviđa širenje fotonaponske elektrane koja će i sada biti izgrađena u snazi 610 kW, ali novom zgradom bismo pokrili u cijelosti potrošnju električne energije Zračne luke Zadar i ne samo pokrili, nego bismo imali i električne energije koje bismo vraćali u sustav, dakle zarađivali bismo na tome i postali bismo, mislim, u Hrvatskoj prva energetski neovisna zračna luka. Biće proširena i uzletno-sletna staza, pa neće biti aviona koji neće moći sletjeti na zadarski aerodrom. A za bolju povezanost zračne luke, odnosno Zemunika i samoga Zadra, već sad je isplanirana gradnja željezničke postaje. Mi predviđamo zapravo da Luka Gaženica kao nekakav intermodalni čvor bude spojena na Zračnu luku Zadar sa željezničkim prometom. Na taj način bi se zapravo poboljšala povezanost Zračne luke Zadar sa samim gradom, jer bi vjerojatno od Gaženice išlo prema gradu dalje promet. Ove godine na zadarski aerodrom slijetat će avioni iz 77 destinacija, 11 je novih. Cork, Kaunas, Kopenhagen, Barcelona, tako da ima tu stvarno zvučnih imena. Najviše destinacija iz Zadra vozi Ryanair, ali tu su i ostale svjetski poznate kompanije poput Croatia Airlinesa, Eurowingsa, EasyJeta, Transavije, Lufthansa, Norwegiana i ostalih.